studentice, dopustite mi da prije svega izrazim duboku sućut njenoj obitelji zbog te tragedije. Uvijek kad strada, pogotovo mlada osoba, radi se o nemjerljivoj tragediji. Ono što mogu reći u ovom trenutku, to je da je policija postupala prema dojavi koja je bila, da se radi o samoubojstvu. Vrlo brzo je policija izašla na teren, počeo je očevid zajedno sa županijskom i zajednicom županijskog državnog odvjetnika. Dakle, cijeli taj postupak je policija odrađivala po u koordinaciji sa županijskim državnim odvjetništvom, da pače županijska državna odvjetnica i zamjenica je, kao što to i bilo u ovakvim slučajevima, rukovodila očevid. A od trenutka, to je negdje 10 iza 10 sati na večer, do ujutro u 5 sati, policija je onu prvu tezu iz dojave zapravo nije povjerovala, tako da vidim da ima u medijima da je policija tu nešto zataškavala. Ne da nije zataškavala, već je nije vjerovala onome što je iskazivao kolega njihov iz policijske uprave i u 5 sati ujutro je već bio uhićen. To 8 ili 6, ne znam sad točno, jer su mi govorili iz ravnateljstva policije otprilike kako je cijeli taj postupak išao. Dakle, od samoubojstva, od toga da se sumnjalo na ubojstvo iz nehaja za koje je zapriječena kazna do 5 godina, policija je zapravo do podnošenja kaznene prijave došla do zaključka da se tu radi o dovođenju opasnost sa smrtnom posljedicom, dakle kaznenom dijelu za koje je zapriječena kazna do 8 godina zatvora. Županijsko državno odvjetništvo je prekvalificiralo u ubojstvo do 10 godina zatvora. Prema tome, ono što vam želim reći, sve je to rađeno. Naravno, svako radi svoj dio posla i sigurno da u ovom trenutku nisu prestale radnje koje su vezane za istragu ovoga kaznenog dijela. Dakle, čeka se, ne znam, je li se krenuo, je li se dobio nalog da se otključaju, odnosno da se izvuče sadržaj tih mobitela i neka druga vještačenja. Dakle, policija ima 24 sata u kojima mora postaviti tu početnu tezu, zato i postoji državno odvjetništvo koje može tu policijsku tezu ili potvrditi ili je odrediti kao u kaznenoj prijavi, prekvalificirati ili, i to nije uopće rijetka pojava da se događa prekvalifikacija ili sa lakšeg na teže ili sa teže na lakše. Prema tome, u ovom trenutku, prema svemu onome što je meni dostupno, naravno radi se o izvidima koji su bili tajni, istraživanje, odnosno istraga je nejavna. Ono, prema onome što ja znam kao ministar, tu sama činjenica da policija nije prihvatila ono što očekuje, što je dojavila osoba koja je u ovom trenutku osumnjičenik, već je u svom
u svojim izvidima došla do drugih kvalifikacija, dakle odbacila je tezu o samoubojstvu, govori o tome da jednostavno tu nije moglo biti zataškavanja, tako da u ovom trenutku, kao što sam kazao, se provode istrage koju, naravno, koja treba dovesti do optužnice. To je sad posao i odvjetništva koje, naravno, rukovodi ovom fazom kaznenog postupka u suradnji i prema nalozima koje će izdavati policija.